dwa, tri, četiri, bravo. I beba vježba. Hoće li ona pomoć bebina vježbati zajedno? Bravo! Dori, sjedi dolje kao što si bila. Idemo ovako, tri, jedan. Malo se moramo zagrijati. Može? Da. Bravo. Ajde još malo. Hoće li još beba vježbati? Ajde, Lorica, vežbaj. Još. Tako. Sad vježbam. Beba. Jesam. Ajmo. To stavimo bebicu tu. Lijana, ti ćeš se igrati s bebom jer ćeš vježbati s nama. Ćemo vježbati malo s rukama ovako. Još malo s rukama. Tako. Dođi. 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 Nešto. Dođi, sjedi lijepo u miru. Bravo, Lorica. Ha, koga, hoćeš da seki pusu? Ajde, Lijana, daj seki pusu. Polako. Još malo. Dobro, dobro, stani. Sada si ići dolje. A sad si ti na redu. A sad si ti na redu, kad tebe primim. Lorica, molite, ti sjedi sa strane i vježba dalje. Sa rukama. Bravo. Vježbaj. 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 Bravo! Pusti nogu dolje, bravo!
Još. Budi uspravna. Tako, još malo. Evo ga, ljubavi. Jesmo gotove za danas? Da! Bravo. Sad ćemo drugi puta vježbati. Ok, ok. To ćemo vam već sljedeći. Može? Daj pet. Ja na pet.